Dobar dan, lijep pozdrav svima na preskonferenciji SDP-a, dakle u Saboru. Sa mnom je moj kolega Mihajl Zmajlović, koji je u mandatu vlade Zorana Milanovića bio ministar zaštite okoliša. SDP je u proteklih mjeseci imao niz prijedloga, kratkoročnih, dakle koje bi, reći ću, ublažili energetsko siromaštvo građana, koje bi dali možda neke bolje odgovore, osobito na galopirajuću inflaciju, što smo aktivno i komunicirali. Ovaj naš prijedlog za osnivanje Nacionalnog savjeta za energetiku i energetsku tranziciju Republike Hrvatske je zapravo jedna ruka, dakle HDZ-u i svim drugim političkim strankama, jer mi smatramo da infrastruktura i energetika nema stranački prizvuk. Dakle, to je hrvatsko javno dobro, to je hrvatski nacionalni interes. Upravo zbog rastuće energetske krize, zbog devijacija u dobavnim pravcima, zbog sramežljivog provođenja nekih energetskih politika, mi zapravo predlažemo osnivanje jednog, a reći ću, nadstranačkog nacionalnog savjeta koji bi uključio, dakle, ne samo parlamentarne zastupnike, nego zapravo i stručnjake, znanstvenike iz naše zajednice i koji se onda zapravo ne bi vodio uskim partikularnim stranačkim interesima, jer smatramo da je energetika iznad svih političkih stranaka. Znamo da imamo dobru energetsku infrastrukturu, znamo da postoji mogućnost širenja energetske infrastrukture i znamo da imamo još uvijek dvije kompanije, a to su INA i HEP, koje na našu žalost nisu zapravo napravile one switch, one change, i zapravo postale energetske kompanije koje bi onda i građanima i poduzetnicima pružale puno veći zaštitni štit ili zaštitni kišobran i protiv inflacije, a isto tako i rapidnog porasta energenata. Malo je bilo dobrih projekata koji su mogli biti isfinancirani od početka do kraja, uz subvencije, uz poticaje, uz smanjivanje PDV-a. Vrlo malo se govorilo o energetskim zadrugama, koje su vrlo važne za kućanstva i domaćinstva. Vrlo malo se govorilo o crowd investingu, dakle, koji postoji kao, reći ću, jedan fenomen ili pojam, zapravo će ekonomska činjenica u europskim zemljama. I upravo iz svih tih razloga pokušavamo, dakle, za te stvari koje su bitne za Hrvatsku, a to je energetika, zapravo imati nekakav nacionalni konsenzus. I stoga smo i predložili, pustili saborsku proceduru prijedlog odluke o osnivanju, dakle, Nacionalnog savjeta za energetiku i energetsku tranziciju. Izvoli, kolega Zmajlović. Hvala lijepo. Evo, ideja je zapravo da ne želimo osnivati samo još jednu komisiju ili povjerenstvo ili odbor da bi ono imala samo sebi svrhu, nego želimo naglasiti ono što je sada već svima jasno, da je pitanje energije i upravljanja energijom prvoklasno ne samo ekonomsko pitanje, nego i sociološko i socijalno pitanje, jer to danas i naši sugrađani najbolje osjete kroz porast cijene i energije, a posljedično sa time i ogromni porasti u osnovnim životnim namirnicama koje se reflektira ili mjeri kroz inflaciju. Dakle, cilj nam je potaknuti zapravo i vladu, oni koji su nosioci izvršne vlasti, da kroz jedan ovakav nacionalni savjet koji će biti lišen stranačkih, isključivo stranačkih ili jedne stranačke boje, želimo postavljati okvire i rušiti barijere da se ta energija, ta obnovljivi izvori energije, ti potencijali koje Hrvatska ima, dakle prirodne resurse, da se iskoriste što je više moguće, jer je poznato da Hrvatska je nažalost danas na začelju kolone što se tiče europskih država i korištenja sunčeve energije, na 24. mjestu. A po prirodnim potencijalima, dakle po insolaciji, po potencijalu sunčeve energije, smo među prvih pet država članica. Dakle, očigledno da nedostaje kapaciteta u menadžmentu, upravljanju državom i rušenju zapravo tih barijera.
Tako da u proteklih 8 ili 10 godina u Hrvatskoj su brojni znanstvenici, pa i oni koji su se bavili energijom i energetikom, upozoravali da moramo iskoristiti te potencijale. To se nije događalo, da danas kada to postaje prvoklasno pitanje na razini Europe, energija, dakle i sigurnosno i tako dalje, danas to postaje i zbog cijene puno atraktivnije. Inicijativa SDP-a je bila isto tako da se ti sustavi poticaja zapravo olakšaju brzo i da budu efikasniji. Jedan od načina je da se ukinje ili smanji stopa PDV-a na kupovinu solarnih sustava koje bi građani mogli onda vrlo jednostavnije i povoljnije montirati, ali tu je niz drugih mjera koje mislim da bi jedan ovakav savjet mogao osmišljavati i zapravo nabijati tempo vladi kako bismo ostvarili ono što je, evo, već još u svibnju ove godine Europska komisija kroz svoju komunikaciju Repower Europe naglasila da države članice moraju i da su dužne pod hitno i nadograditi svoje nacionalne planove oporavka i otpornosti upravo sa poglavljem korištenja obnovljivih izvora energije, energetske tranzicije itd., za što je osiguran i dodatni novac. Mi do sada nismo vidjeli još uvijek reakciju vlade i teško da možemo vjerovati da će do kraja godine takav dokument biti izmijenjen, što znači da naša industrija, naši građani neće moći u kratkom roku koristiti tu blagodat koju imamo, dakle, iz prirode, tu sunčevu energiju, i kako bi si mogli smanjiti svoje kućne budžete, odnosno pritisak na kućne budžete u smislu troškova električne energije. Evo, toliko za početak. Evo, hvala. I zaključno još možda jedna rečenica. Dakle, da, postoje političkim strankama u Hrvatskoj i njihovi savjeti za energetsku tranziciju, za zelenu energiju. No međutim, ono što je primijećeno da ljudi, stručnjaci, znanstvenici zapravo u većini slučajeva ne žele stranačko etiketiranje i smatraju da zapravo energetika nije vlasništvo jedne političke stranke. I zapravo, ponavljam još jednom, zato pokušavamo svojim iskorakom dobronamjernim utjecati na ono što smatramo da je za Hrvatsku važno. Hvala lijepo. Možete neke konkretne smjernice? Što pa mi smo neke, mislite baš na osnivanje savjeta, ali konkretno mjere neke? Ili ono, pod hitno početi štediti, kako treba utjecati na građane, koji su vaši nekakvi konkretni? Dakle, ono što smo mi već prezentirali ili javno iskomunicirali je bila naš program u sklopu inflacijskog štita, a svodio se zapravo na 25% ukidanja PDV-a na obnovljive izvore energije, 25% poticaja, dakle, dodatnih, što bi zapravo smanjilo investiciju za nekakvih 50%, a samim time bi se i povrat investicije koji je do sad bio nekakvih 5-5,5 godina zapravo smanjio na godinu i pola. Dakle, to nam je bila jedna konkretna mjera. A drugo, što se tiče, dakle, same štednje, a osobito ovim, kažem, turbulentnim vremenima koji su pred nama, dakle, postoji niz mjera i niz dobrih praksi već sad u zapadnoj Europi, da ih, recimo, Njemačka i Austrija lagano, da tako kažemo, potiču animacijskim kampanjama građane, dakle, da štede. Da li su to samo ono što je već u mas medijima zapravo i vidljivo, da li je to zapravo samo priča o smanjivanju određenih celzijusa po zimi ili po ljetu da se toliko ne grije, ili nekakav drugi set mjera. Ali kažem, mi se, generalno smo se skoncentrirali na ovu politiku zapravo poticanja obnovljivih izvora energije. Ne misliće samo da je kod solara. Hvala. Pa građani će naravno moći sudjelovati u ovom našem energetskom savjetu za energetsku tranziciju, dakle, moći će se javljati da budu članovi savjeta, a sa druge strane, dakle, sam savjet, mislim, zamisao je da on bude otvoren i uključiv. Znači, u stvarima kao što su energetika, hrana, infrastruktura, ja ću uvijek naglasiti da je ono pametnije 100 glava nego 2 glave. Znači, rješenje određena postoje, samo treba postojati sposobnost percipiranja, sposobnost slušanja i implementacije nekih mjera. Hvala. Pa, zašto mislite da će vam to proći ili neće? Ja ne znam da li će proći, rekao sam, gesta naše dobre volje, jer smatramo da i energetika, infrastruktura i proizvodnja hrane mora biti iznad stranačkih interesa, a upravo ovo što sam rekao i za predsjednika i za vladu, dakle, to se dosta gleda i etiketira kao savjet jedne političke stranke.
Dakle, isto mi je bilo da mi sad neke primjerice svoj savjet za zdravstvo, evo jedan primjer koji ne treba biti u energetici, koji izlaže sa određenim mjerama, dakle većina građana to gleda opet kao partikularni interes jedne političke stranke. Dakle, na ovaj način, dugoročno, dakle, s podijeljenim ulogama, dakle, smatramo da bi ta inicijativa zapravo bila dobra za Hrvatsku. Hvala. Pa ja mislim da je procedura jednostavna. Dakle, mi smo ovo pustili, ne mislim nego znam, pustili smo zapravo to danas u službenim kanalima kroz Sabor i u 9. mjesecu kada počinje zasjedanje Sabora, onda se Sabor se mora sa vladajuća većina očitovati o tome. Hvala. Hvala. Hvala vam lijepo na dolazku.